Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Započinje još jedan dnevnik Plave Vinkovačke televizije. A ovo su teme o kojima ćemo danas govoriti. 72 sata bez kompromisa. Međunarodni je volonterski projekt koji animira mlade i promiče solidarnost, zajedništvo, kreativnost i volonterstvo. Ovogodišnja akcija započela je sinoć u Vinkovcima. Na kupalištu Poloj kod Županje održana je terenska vježba dijela operativnih snaga sustava civilne zaštite Sava 2024. Tema vježbe je provjera koordinacije provedbe mjera obrane od poplava na rijeci Savi i spašavanje na vodi. U dvorani osnovne škole Anton Gustav Matuš u Vinkovcima održano je treće izdanje Jiu-Jitsu Kupa u rodinu gnjezdu. Aeroklub Borovo Vukovar organizirao je dječju zmajadu. Diljem Hrvatske započeo je jedinstveni humanitarni projekt pod nazivom 72 sata bez kompromisa, koji okuplja impresivnih 3500 mladih volontera, a tijekom sljedeća tri dana bit će provedeno čak 450 volonterskih akcija. Ovaj projekt, koji se već nekoliko godina održava, usmjeren je na poticanje mladih na aktivno sudjelovanje u zajednici kroz radne, socijalne i ekološke akcije. Cilj je potaknuti mlade od 15 do 35 godina da nesebično daruju svoje vrijeme, znanje i talente onima kojima je pomoć najpotrebnija. Jedna od lokacija gdje se akcija odvila su i Vinkovci, u prostorima Udruge Zrno gdje su volonteri okupili svoje snage. Među njima je i Marija koja doživljava svoje prvo iskustvo s volontiranjem. Već par godina pratim ovaj rad i ne znam, svake godine se želim prijaviti, ali evo, ove godine je bila ta prilika. Kako ti se za sada sviđa? Sviđa mi se, pogotovo mi se sviđa ova akcija. Zadovoljna sam jako. Luka također doživljava svoj prvi susret s volontiranjem, a o projektu je saznao tijekom svete mise. Zajedno s ostalim volonterima simbolično je započeo plesti mrežu ljubavi. S osmijehom na licu volonteri su se podijelili u timove, spremni za nadolazeće izazove. Odlično je i stvarno mislim da nisam napravio nikakvu pogrešku i da ću nastaviti ovo raditi. Definitivno se vidim dalje u volontiranju, ali zašto sam to napravio, samo sam osjetio nekako da bi to bilo dobro za mene i sam rekao ajde idemo prvo pa ćemo vidjeti i ispalo je odlično. Volonteri su sami osmislili kreativne radionice te su zajedno s članovima Udruge Zrno izrađivali narukvice od perlica sa simboličnim srcima. Stvorili su i šarenu uspomenu u obliku drveta od obojenih dlanova. Ovaj je jednostavan ali snažan čin potvrdio je važnost zajedništva i radosti koju donosi pomaganje drugima. Udruga Zrno je evo već treću godinu pozvana da učestvuje i mi smo se vrlo rado odazvali. To nam je zanimljivo iz više razloga, jer posebno u biti je zanimljiv efekat iznenađenja. Mi ne znamo tko nama dolazi, oni ne znaju gdje dolaze. I to bude baš ono što je zanimljivo i njima i nama. A naši članovi su uvijek otvoreni i za druženje i za neke aktivnosti ovog tipa. Alen, jedan od članova Udruge Zrno, bio je oduševljen akcijom u kojoj je uz pomoć volontera napravio narukvicu. Za njega narukvica nije bila samo komad nakita, već simbol zajedništva i ljubavi koja je proizašla iz njihove suradnje. Što ste danas radili? Eto, narukvice. Da vidimo što si napravio. Vezali smo. Nadjeli smo neke ukrase i tako malo. Jesi to sve sam napravio? Pa neko mi je pomogao, dobro. Matej je također bio oduševljen svojom narukvicom, ali i cijelom volonterskom akcijom, te nam je s ponosom pokazao svoje malo umjetničko djelo. Radio sam narukvicu. Da nam malo pokaže kako je. Ma lijepo je. Kada smo ga pitali koliko mu je vremena trebalo da ju napravi, s osmijehom je odgovorio. Za čas. Njegova odlučnost i samostalnost još su više impresionirali. Iako smo ga upitali je li ju radio sam ili uz pomoć volontera, s ponosom je uzviknuo. Sam.
Ivana, koja je također sudjelovala u radionici, osjećala se povezano s ostalima dok su radili zajedno. Istaknula je želju da se ovakve radionice održavaju češće, predlažući da sljedeći put pokušaju s nekim drugim vidom ručnog rada, smatrajući to lijepom prilikom za stvaranje i razmjenu iskustva. Jel bi voljela da ovakvih akcija i radionica bude malo više? Pa bi. Što bi još voljela ti raditi? Evo ga, možda još nisi imala prilike iskusiti. Sada ste radili, na primjer, narukvice, što bi još voljela raditi? Možda hekat. Projekt 72 sata bez kompromisa ne samo da promiče volonterstvo, već i povezuje mlade ljude, omogućujući im da steknu nova znanja i prijateljstva. Kroz svoje akcije oni pokazuju da su mladi pokretačka snaga društva, spremni za promjene i stvaranje boljeg sutra. Na rijeci Savi, na kupalištu Poloji kod Županje, održana je terenska vježba dijela operativnih snaga sustava civilne zaštite pod nazivom Sava 2024. Vježba je nacionalne i županijske razine, a cilj je provjeriti osposobljenost, opremljenost i uvježbanost interventnih timova Vukovarsko-srijemske županije, postrojbi civilne zaštite opće namjene te interventnih timova za spašavanje. Tema ovogodišnje terenske vježbe bila je provjera koordinacija provedbe mjera obrane od poplave na rijeci Savi te spašavanje na vodi. Županjska vježba za testiranje budnosti poslužila je Društvu Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije. Ukupno 50-ak volontera imalo je priliku prezentirati svoju brzinu i spremnost u spašavanju života. Upravo brza reakcija je ono što može spasiti ljudski život. Stoga je vrlo bitan segment i trijaža unesrećenih te pružanje prve pomoći. U ovakvim situacijama trijažu radi Zavod za hitnu medicinu, a u Crvenom križu dolaze znači ozlijeđene osobe koje su lakše ozlijeđene ili one osobe koje su pod stresom uslijed ovakvog događaja. Svakako je da je ta trijaža izuzetno važna da se što prije provede kako bi pravovremena pomoć bila pružena svima unesrećenima. Cilj vježbe bio je simulirati potencijalno stvarni događaj kakav se dogodio 2014. godine kada je Županjski kraj i Celferiju pogodila poplava. Simuliramo događaj gdje je 20 stambenih objekata ugroženo, odnosno 70 osoba koje u istima žive. Taj vodostaj bi trebao biti negdje preko 1090 koji mi simuliramo sada, znači slažu se vreće, prepumpavaju se zaobalne vode, Crveni križ pruža logističku potporu i HGSS nam radi potražnu akciju. U vježbi je sudjelovalo 100 pripadnika operativnih snaga civilne zaštite i ostalih službi, a koristila se mnogobrojna oprema. Od pumpi visokih kapaciteta, čamaca, zapovjednih vozila do dronova. Ono što je posebno važno za istaknuti je vrlo dobra suradnja županijske civilne zaštite i svih stožera civilne zaštite i jedinica lokalne samouprave. Stvarno nemam problema u komunikaciji i suradnji i zahvaljujem im se svaki puta se odazovu i odrade svoje zadaće sukladno protokolima. Po zakonu o sustavu civilne zaštite jedinice lokalne samouprave dužne su provoditi ovakve i slične vježbe. Na našoj županiji mi svake godine obavimo 10 vježbi na području općina i gradova i jednu veliku županijsku. Ove godine županijska vježba je uklopljena u veliku državnu vježbu, tako da se danas u 5 županija regije istok odvija istovjetna ovakva vježba. S obzirom na to da u akcijama sudjeluju sve službe, vrlo je važna komunikacija i koordinacija kako se tijekom spašavanja ne bi dogodio krivi korak koji može biti poguban po unesrećenu osobu. Ovdje imamo situaciju gdje smo pokazali zavidnu spremnost, snage su dobro opremljene, obučene i što je najbitnije, uigrane. Jako je bitno kada se ljudi međusobno poznaju, jako je bitno kada se ljudi međusobno poštivaju. Tijekom akcije spašavanja nema praznog hoda. Kada se obavi posao, odmah se ide u ispomoć tamo gdje je ona potrebna. A interventni timovi i pripadnici civilne zaštite jednoglasno kažu, spremni smo za svaku akciju. U
dvorani osnovne škole Antun Gustav Matoš u Vinkovcima održano je treće izdanje Jiu-Jitsu Kupa u rodinom gnjezdu, koje je okupilo čak 400 natjecatelja iz Hrvatske, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Austrije. Ovaj događaj posebno se istaknuo brojem mladih sportaša, što svjedoči o predanosti klubova u razvoju mladih Jiu-Jitsu sportaša. Luka, šestogodišnjak iz Osijeka, s velikim uzbuđenjem sudjelovao je na Roda Kupu. Na tatamiju je pokazao hrabrost, boreći se s puno entuzijazma. Prvo si pobjedio jednog dječaka. Da. Kakva je bila borba? Jako dobra, baš mi se sviđala. Jel ti ovo prvi put da si na natjecanju? Da, to mi je prvi put. I što očekuješ? Da ću svaki put pobjediti. Baš poput Luke, Jakov iz Zagreba dolazi na natjecanje s velikim ambicijama i nadom da će osvojiti medalju. Ovaj mladi borac također se marljivo pripremao, a na treningu je pokazao odlučnost i predanost. Kako si se pripremao za ovu borbu? Pa učio sam s tatom sve i Andrićem. Koliko si morao učiti da bi pobijedio? I Vigo iz Višnjevca neumorno je trenirao za natjecanje, stoga ne čudi da se i on nada kako će se baš on popeti na pobjedničko postolje, što bi bila velika nagrada za njegov rad i trud. Pobjedio si prvu borbu, kakav je osjećaj? Super sam. Što očekuješ od ovog natjecanja? Čekam prvo mjesto. Kao i prošle dvije godine, turnir je privukao pažnju brojnih boraca, ali i lokalne zajednice, što organizatorima dalo vjetar u leđa da se dodatno potrude stvoriti dinamičnu i podržavajuću atmosferu za sve natjecatelje. Domagoj Maslač, predsjednik Jiu-Jitsu kluba Vinkovačke Rode, naglasio je značaj turnira i izrazio nadu da će postati lijepa tradicija. Preko 400 natjecatelja, preko 400 prijava za sve kategorije, znači od djece od 7 godina do mastersa, znači do veterana imamo ove godine, iz cijele Hrvatske, iz zemalja, iz okolice, znači Srbija, Hrvatska, Mađarska, imamo čak iz Austrije, natjecatelje iz Slovenije. Cilj im je, istaknuo je Maslač, podići razinu turnira, kako u organizaciji, tako i u natjecateljskom smislu, te pokazati kvalitetu jiu-jitsua u Hrvatskoj. Izuzetno nam je drago da turnir svake godine jedan korak naprijed napravi, naraste za još jednu stepenicu, tako i ove godine nadamo se da će protiv sve ok, evo za sad sve ide kako špagin. Zamjenik vinkovačkog gradonačelnika Josip Romić prisustvovao je događaju i istaknuo važnost borilačkih sportova u gradu. Naglasio je da su ovakvi događaji odličan način za promociju sporta, koji je ključan za odrastanje i razvoj mladih. Šaljem snažnu poruku u sport, sklapajmo prijateljstvo, a iz Vinkovaca kući nosimo samo najljepše uspomene. Uz uzbudljive borbe, turnire pružio priliku za druženje i razmjenu iskustava među sportašima iz raznih zemalja. S obzirom na entuzijazam i podršku, očekuje se da će uspjeh turnira potaknuti daljnji razvoj jiu-jitsa u Vinkovcima, otvarajući vrata novim talentima. Organizatori već razmišljaju o budućim izdanjima s ciljem dodatnog unapređenja ovog događaja, koji će zasigurno postati prekretnica za borilački sport u ovom dijelu Hrvatske. Više od 20 godina Aeroklub Borovo organizira Dječju zmajadu koja okuplja učenike vukovarskih osnovnih škola. Ove godine natjecalo se 9 škola, a svaka je okupila ekipu od 10 učenika. Osim što je natjecateljskog karaktera, Dječja zmajada prilika je da se djeca upoznaju s ovim vrlo zanimljivim hobijem, ali i da im se približi aerosport. Dječja zmajada nije okupila samo učenike osnovnih škola, nego i roditelje s djecom te ljubitelje aerosporta. Iako učenici nisu imali prevelikog iskustva u puštanju zmajeva, pokazali su vrlo zavidne vještine i sposobnosti. Nisu imali pokaznu vježbu, stoga su sami morali naučiti tehniku puštanja zmajeva. Za sad mi ide dobro, najzanimljivije što tako leta po zraku. A što je najbitnije da se zmaj dobro pusti u zrak? Bitan je vjetar. I bitno je dobro držati zmaj. Svoje vještine u puštanju zmajeva testirale su i djevojčice. Svidjelo mi se pošto mogu se družiti sa drugima, volim prijatelje i pa dobro mi je to, nego nemam toliko iskustva i teško je postići to da ide na 90 stupnjeva gore. To što se mogu družiti sa mojim prijateljima i sviđa mi se kao to zmajeve puštati. Članovi Aerokluba Borovo istaknuli su kako je Dječja zmajada najzanimljivije natjecanje koje njihov klub organizira jer okuplja veliki broj djece.
Ovo je ujedno bila i prilika da se djecu zainteresira za zrakoplovne sportove. Svi smo počeli od tih nekih prvih koraka, sklapajući zmajeve, aviončiće, modele i kreće se zapravo u zrakoplovni sport od samog modelarstva, što su neki prvi koraci gdje čovjek dođe u neke prve dodire sa aerodinamikom, prvim koracima zrakoplovstva i slično. Ove godine okupilo se 9 vukovarskih osnovnih škola, a svaka od njih je složila ekipu od 10 učenika koji su se natjecali na dječje zmajadi. A uz obalu rijeke Bosut održano je posebno natjecanje među vinkovačkim četvrtima koje je okupilo mlade iz cijeloga grada. U organizaciji Udruge vinkovačkih lađara prva je ova manifestacija koja je imala za cilj poticanje zajedništva i druženja uz opuštenu atmosferu koja je vladala tijekom cijelog događanja. Naravno i mi smo bili tamo, evo što donosimo. Već od ranog jutra mlade ekipe su s osmijehom dolazile sa željom za zabavom. Iako je natjecateljski duh bio prisutan, naglasak je bio na zajedništvu i uživanju druženju. Svi imamo svoje poslove, tako da se rijetko i vidimo i to je poanta ovoga događaja. Svi se mi nešto manje družimo, ono što bi trebali. Tako da je što više ovakvih aktivnosti, to će biti bolje za društvo. Građani su uživali u ugodnom jesenjem danu, a mnogi su se okupili tik uz obalu kako bi bodrili svoje favorite. Ova akcija nije bila samo prilika za natjecanje, bila je to prava proslava zajedništva i prijateljstva. Samo opuštanje da se potakne nekada, kreiramo neku tradiciju za budućnost i slično. Znači, ništa posebno. Ne očekujem niti kod nas sportaši ili nešto, ali evo jedna dodatna aktivnost. Predsjednik Udruge vinkovačkih lađara Bruno Sertić istaknuo je kako je cilj natjecanja stvoriti tradiciju koja će okupljati građane i poticati ih na aktivno sudjelovanje u zajednici. Uz veslanje organizirane su razne igre koje su dodatno animirale sudionike. S ciljem da se kvartovi opet malo i podruže mimo nogometa i suhih sportova, malo da osjete i Bosu toliko naš opjevan da se evo, malo tu pozabavimo, evo, to je sa strane lađara u organizaciji, evo, nadam se da će sve proći u najboljem redu. Na kraju dana, bez obzira na rezultate natjecanja, svi su se osjećali pobjednicima. Jasno je postalo da je druženje i zajedništvo ono što se stvarno broji. U ponedjeljak, 21. listopada, Ministarstvo unutarnjih poslova po peti put obilježit će Nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Ovogodišnja kampanja koja se provodi u sklopu Nacionalnog plana sigurnosti cestovnog prometa za razdoblje od 2021. do 2030. usmjerena je na sigurnost motociklista i nosi naziv Nije važan broj kotača, misli na vozila i vozača. Navedeni dan obilježit će naravno i Policijska uprava Vukovarsko-Srijemska i to pojačanim nadzorom cestovnog prometa usmjerenim na suzbijanje prekršaja kojima su uzrokovane najteže prometne nesreće, a u cilju povećanja sigurnosti motociklista i drugih sudionika u prometu. Stoga, sudionici u prometu, oprezno, čuvajte sebe i sve druge oko sebe. Došli smo ovdje do samog kraja, poštovani gledatelji, slijedi nam još pregled najvažnijih vijesti dana. 72 sata bez kompromisa. Međunarodni je volonterski projekt koji animira mlade i promiče solidarnost, zajedništvo, kreativnost i volonterstvo. Ovogodišnja akcija započela je sinoć u Vinkovcima. Na kupalištu Poloj kod Županje održana je terenska vježba dijela operativnih snaga sustava civilne zaštite Sava 2024. Tema vježbe je provjera koordinacije provedbe mjera obrane od poplava na rijeci Savi i spašavanje na vodi. U dvorani osnovne škole Antun Gustav Matuš u Vinkovcima održano je treće izdanje Jiu-Jitsu Kupa u Rodinu gnjezdu. Aeroklub Borovo Vukovar organizirao je dječju zmajadu. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Drago mi je ako ste nas i danas pustili u svoje domove i ako ste i danas uz naš dnevnik popratili sva ona događanja koje su se dogodile na području Vukovarsko-Srijemske županije. Sutra smo ponovno zajedno s nekim novim temama, a do tada lijepi vam pozdrav. We'll be right back.